casa com a banda. Ela chama, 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 chama. Bravo, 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 dragi prijatelji iz nogometnog kluba Sutla. Hvala vam na dolasku. Pozdrav vama, dragi sportski prijatelji, i dobrodošli na još jedno sportsko druženje, Sport nedjeljom i Tina Živković. Dobro nam došli, pripremili smo puno toga u ovom izdanju emisije. Pričat ćemo o nogometu, o košarci, o borilačkim sportovima, bit će stvarno svega, zato ostanite s nama, pripremili smo i poklone za vas. No na početku uvijek volimo čestitati našim sportašima i sportskim uglednicima, pa tako i čestitke Ivanu Dodigu što je osvojio finale Roland Garrosa u mješovitim parovima. Odlično, a izmiješao je dobro ovaj put priču izbornik indijske reprezentacije Igor Štimac koji je pobjedio Tajland. Evo, nakon vrlo kratkog vremenskog perioda, bivši izbornik hrvatske reprezentacije dobar na klupi reprezentacije Indije. O nogometu ćemo govoriti, kratak predah uz head i ulazi nam gosti. Nogomet, košarka, Hrvanje jedne su od glavnih tema naše emisije. Sjajni gosti u studiju pokušat će dati odgovore na brojna nogometna pitanja aktualna u tjednu koji je iza nas. Reprezentacija bolja od Velsa u Osijeku. Zašto se igra nogomet po pasim vrućinama? Klubski naši europredstavnici vrlo brzo će slagati rostere za nove izazove. Što se događa u Dinamu? Hoće li Lipan donijeti konačan odgovor o stadionu u Maksimiru? Dario Šimić, bivši reprezentativac, Frano Mlinar, nogometaš s iskustvom HNL-a, Italije, Mađarske i Švicarske. Marko Lozo, sjajan mladi trenerski stručnjak i kolega novinar Branko Stipković. Proteklo je 26 godina od smrti velikog neponovljivog kapetana naše košarkaške reprezentacije, našeg Mozarta, Dražena Petrovića. Kolega Vlado Radičević, košarkaški novinarski stručnjak, autor knjige o našem košarkašu, Godine zmaja, Dražen, nikada ispričana priča, bit će s nama. Osvrnut ćemo se još jednom na uspjeh naših Hrvata na velikoj smotri, a imamo još nekoliko zaista sjajnih tema koji će sigurno učiniti to da ćete i ovu 567. emisiju odgledati u jednom dahu. 13. sezona, Tina, ono, 5-6-7, jel? 5-6-7, tako. Jako dugo trajemo, jako dugo pričamo o sportu i nastavljamo i ovoga puta u prvom dijelu emisije. Apsolutno je naglasak na nogometu. Imamo sjajnu studijsku temu i sjajnu studijsku postavu, a tema je naravno uvijek naša nogometna priča, sada nogometna reprezentacija. Pozdravljam u studiju. Ovoga puta ću krenuti tako, uvijek volim naše kolege prvo pozdraviti kolegu Branka Stipkovića. Branko, lijep pozdrav i hvala pa na dolasku emisiju. Hvala na pozivu. Pa ću onda otići do moga bivšega kapetana, našega bivšeg kapetana, Darija Šimića. Reprezentacija nekad bila, kapetan predvodio je, sigurno je bio i u Osijeku, barem onako što se kaže, vizualno gledao utakmicu. Dario, hvala ti lijepo na dolasku i proći ćemo malo naše ove nogometne aktualnosti. Hvala na pozivu. Marko Lozo, siguran sam jednog dana trener velikih naših klubova. Hvala ti lijepo na dolasku i komentari koje vidimo i na našoj nacionalnoj televiziji, ovoj javnoj televiziji, našim prijateljima. Mi, nama su svi prijatelji, su jako dobri. Hvala ti lijepo na dolasku. Hvala na pozivu. I nekako uvodu ono što smo rekli, čovjek, igrač još uvijek i tekako u naponu snage, ali koji ima iskustva i HNL-a, i Italije, i Švicarske, i Mađarske, mladi nekadašnji reprezentativac, Frano Mlinar. Frano, hvala ti lijepo na dolasku. Hvala, poziv, dobar dan svima. Za početak ja predlažem da pustimo uvodni prilog, da ga čujemo. Kolega Vlado Turković ga je pripremio, pa on će biti naravno na jedan dobar poticaj za pitanja koja smo Tina i ja pripremili. Bilo je ovoga tjedna dosta događanja oko nogometa. Ako krenemo od reprezentacije, možemo reći da su naši uspješno odradili Wales koji je znao zaprijetiti po velikoj vrućini, odnosno loše odabranom terminu kojeg su jedni i drugi kritizirali. Klupe bilo teško gledati, kamoli igrati, bilo je vruće, a dobro, ono, mislim da smo kontrolirali igru 2-0 i oko 60. mislim da smo malo pali, nesvjesno, i onda dođe taj gol i naravno vuče se panika. Osim Bale-a koji da ima Modrića u ekipi i Giggs-a na klupi u funkciji izbornika, nismo vidjeli klasu koja se mogla suprotstaviti našim reprezentativcima. Wales je isto dobra ekipa, moramo to priznati, to su igrači koji igraju u Engleskoj, u prvoj drugoj ligi, tako da su to sigurno sve ozbiljni igrači i bilo bi glupo da nam ne stvore nijednu šansu. 17.000 ljudi na Osječkom gradskom vrtu, huk s tribina te ambijent pun emocija i nacionalnog zanosa nisu dozvolili da se u nekim trenucima opasan Wales razmaše, te smo opisali pobjedu 2-1 i važna tri boda u ovim kvalifikacijama. Prva najbitna je pobjeda u ovom trenutku, niste bile stvarno vruće, prevruće čak, ali eto, odigrali smo onako kako treba i pobjedili zasluženo. Mogli smo možda još koji gol više dati, ali to je nogomet.
Ono što nas opet bode u oči, stadion iz 1980. I kad prođete preglede s ostalih utakmica, jasno je da smo ostali u kamenom dobu. I više se s nikim ne možemo uspoređivati, odnosno bolje je da u tim trenucima zažmirimo. U klubskom nogometu bit će interesantno u narednom razdoblju. Povratak Zorana Mamića u Dinamo opet je izazvao razne reakcije. Dio navijača negoduje, a uprava tvrdi da se pojačava kadar za period pred njima. Oko transfera opet će biti veselo za blagajnu, jer Dani Olmo i 25 miliona koje bi trebao uplatiti Bayer iz Leverkusena, novi sportski direktor, a znamo da ima odlične odnose s tim klubom, već pri dolasku može poentirati i raspodijeliti sredstva za nova pojačanja. Hajduk je riješio pitanje vratara, te će otkupiti Posavca od Palerma, a govori se da bi redove Bilih mogli pojačati Filip Krovinović iz Sporta, te Stipe Perica, 24-godišnji igrač Chelsea na posudbi u Udinezeu. Osijek je kao prvi potez odabrao Antu Majstorovića, branića Lokomotive, koji će pojačati njihove redove, dok Rijeka još miruje i tek se čekaju njihovi pravi potezi. Mimo velike četvorke, Inter i Zaprešića plasirao je Karla Muhara put Poljske. Kad pričamo o transferima, ne smijemo zaobići Zvonu Bobana, koji je raspalio talijanske medije i sve se više priča o njegovom povratku u Milano. Uglavnom, ljeto tek počinje i do kraja kolovoza, a prije preskonferencije Zdravka Mamića, donijet će još dosta zanimljivosti u naš nogomet. Evo ga, čuli smo, gospodo, ovako jedan uvodni prilog, šaroliko. Pitanje, ali krenut ću onda od kapetana. Kapetane, najvažnija tri boda iz utakmice u Osijeku i ono, s obzirom da je u pitanju Milan i Boban i tako dalje, jel imamo informacija, jel Boban definitivno pristao na povratak? Onako, prije, bliže kopačkama. Da. Prije svega, tri boda su najvažnija, mislim, u ovom trenutku. Znamo da je ta utakmica u šestom mjesecu uvijek nam je bila teška, uvijek nam je nosila probleme. No, međutim, odradili smo je onako vrlo dobro. Ne bih rekao odlično, ali vrlo dobro. Boban? Povratak Bobana? Boban, da. Mogu reći da se sve malo to iznenadilo, da se uopće priča o tome. Ja nemam. Mi nismo čuli ovoga Zvonu da se očitovao službeno da on ovoga prelazi. Strašnu poziciju ima, veliki posao je napravio sa FIFA-om u protekle skoro 4 godine i ako ga Milan uspije dovesti, bit će to veliko povećanje za Milan, ali pričekajmo da se izvone službeno očituje. Marko, sa onog trenerskog rakursa, neko će kazati ovo što smo rekli, jeli, tri boda su najvažnija, ali na neki način i smijemo li s obzirom na neku problematiku i u našoj reprezentaciji, ok, ima ih i Wales, imamo li razloga nekako strahovati? Jer mi uvijek gledamo, pokušavamo barem kroz ovu našu emisiju gledati korak naprijed. Kad gledamo kompoziciju naši, kako smo izgledali? Što se tiče utakmice sad u Osijeku protiv Velsa, Dario je već rekao, najbitnija su tri boda. Međutim, ja bih rekao za tu utakmicu sa stručne strane bilo odrađeno odlično. Igrači su bili spremni, utakmica sjajno pripremljena. Ja bih rekao, Zlatko Dalić se vratio u formu nakon svjetskog prvenstva, gdje je i on vidljivo da je izvrsno čitao utakmicu, prepoznao situaciju sa Bejlom koji igra desno krilo, ofenzivno dosta dobro, defanzivno se nije vraćao. Zlatko je to primijetio, dosta dobro reagirao preko Peršića i tu smo stvarali višak. Drugo što smo iskoristili, taktičku nespremnost, ono taktičku nezrelost Velsa, koji nije stajao u plitkom bloku, što nam je stvar određene probleme, nego izlazio dosta visoko i u tim momentima smo mi odlično reagirali. Tu smo iskoristili, tu smo izabili, postigli prvi zgoditak, kasnije drugi. Kroz neke individualne taktičke pogreške kasnije se dovodili neke probleme, ali utakmica zasluženo odišla na našu stranu. Frano, puno utakmica isto tako, iako je karijera još naravno ima, ako Bog da zdravlja, ali igrati po ovakvim pasivnim vrućinama, to je isto negdje u uvodnom prilogu kazano, ali često govorimo o preventivi zdravlja i govorimo o tome koliko trebamo se truditi da zaštitimo sportaše od tih nekakvih nepotrebnih dodatnih napora. Ono jučer, kažu kolege koji su bile u Osijeku, da su igrači profesionalci, dakle spremni, su jedva hodali ljudi. Pa je, slažem se. Vidjelo se da su uvjeti za igru bili strahovito teški, pogotovo uzevši u obzir da naša reprezentacija, odnosno naši reprezentativci, redom gotovo svi su imali duge i iscrpljujuće sezone u svojim klubovima sa jako puno utakmica, jako puno putovanja. I toj njihovoj klupskoj sezoni je također prethodilo emotivno i fizičko praženje nakon onog prošlog prekrasnog ljeta. Tako da mislim da su odradili
sjajnu utakmicu, tri boda su najbitnija, vratili smo se u kolotečinu nakon poraza u Budimpešti, ali činjenica je da su uvjeti za igru bili strahovito teški, vidi se da su igrači bili maksimalno pripremljeni na to i sa kondicijskog aspekta hidratizirani su bili i mislim da treba im skinuti kapu na onome što su napravili jučer. Branko, stisli su nas Velšani onako pred kraj, zadnjih 15 minuta. U onoj drugoj utakmici Azerbejdžan nije pomogao Nikola Jurčević, dobit će Nikola kad ga vidimo. Nije uspio iznenaditi Mađare, gore smo s njima. Nekako ono što je rekao izbornik Dalić, nakon utakmice i ta tri boda, ipak sada možemo imati mirnije ljeto sa nekakvim naglaskom da nam treba jedan određen još broj bodova da sigurno budemo među ta dva putnika koja će ići na Euro smotru, ali isto tako jedno još dodatno pitanje. Ko određuje takve termine utakmica? Je li može tu savez? Slobodno se neko od vas može i Dario i ti uključiti, jer 15 sati popodne, 30 je bilo normalno, ali na suncu je sigurno bilo puno više. Idem po redu. Mm-hmm. Broj 1, žao mi je našeg prijatelja Nikole Jurčevića. Broj 2, u vezi s ovim terminima, navodno određuje UEFA, vođena ekonomskim razlozima, gledanošću u određenim zemljama, u ovom slučaju na otoku u Velsu, ali mislim da je HNS u najmanju ruku zbog tog lanskog srebra zaslužio bolji tretman i više uvažavanja. Što se tiče utakmice, nemam iluzija da je mogu karakterizirati poput mladog stručnjaka Marka. Ja sam ipak samo novinar, a u nogometnom smislu sudac. Međutim, apsolutno sam zadovoljan i igrom i dakako pobjedom. Kao što znamo, izbornik, a igrači uoči tog meča, neću reći da ih je držao neki strah, ali određena nelagoda ipak jest, s obzirom na uvjeti i tako dalje. Tako da ovakav završetak, usprkos toj napadačkoj orijentaciji gostiju, onda kad su vidjeli da su izgubili i da više nemaju što gubiti, pa da probaju dočepati se boda, znači sve u najboljem redu. Ali gospodo, dakle, da ne prozivam pojedinačno, ali moramo se složiti definitivno, Dario, sad gledam tebe, atmosfera u Osijeku fenomenalna, ljudi, ono, ne, kapa do poda Slavoncima, ono, definitivno. Koji je to fenomen Slavonije, Osijeka? Pa možda fenomen malih mjesta gdje ipak u malim mjestima je to još puno veći ovoga događaj. Tako da Slavonija uvijek volila reprezentaciju, nogomet, atmosfera je tamo bila odlična uvijek i ja mislim da je to pun pogodak da smo igrali u Slavoniji ovakvu utakmicu. Možda za Zagreb je bila nešto malo ovoga manja nego što je ovoga to u Osijeku. Marko, dolaziš sa juga Hrvatske. Šta je? Mario Carević kad je bio gost tu kaže vrlo brzo će reprezentacija dole. Koliko je to zaista realno i koliko opće te one sve, oni uvjeti koji uvijek neko, aha, uvjet je ovaj da dođe reprezentacija, tako dalje, koliko to u stvari je u stvari potreban, odnosno nepotreban? A meni je apsurdno da uopće pričamo. Jer ja sam siguran da je bio, utakmica na polju, da je bio polju pun. Sigurno bi bio pun i Hrvatska treba doći u Split. Ne treba se bojati ničega, treba doći dolje, ne treba se bojati prijetnji pojedinaca. Ja mislim da zaslužuje Dalmacija to i samo treba dovesti reprezentaciju dolje i publika iz Dalmacije će pokazati da podržava reprezentaciju. Branko? Spominjalo se da će na Poljudu biti utakmica Hrvatska-Mađarska. S obzirom da se Mađari sada kristaliziraju kao nekakvi glavni konkurent, nema bolje prigode i veće fešte za vas Dalmatince. Za nas Dalmatince. Dario, slažem se? Ja apsolutno se slažem. Mislim da cijela Dalmacija voli našu reprezentaciju i da će doći do te utakmice, da se konačno ovoga stvari stave na svoje mjesto. Naravno, uvijek za ljubav su potrebne oba dvije strane. HNS, kao što sam to i puno prije govorio prethodnih mjeseci i godina, treba isto neke iskorake napraviti da bi ovoga konačno se i vratilo povjerenje, da bi ovoga svi zajedno disali, jer u svakom slučaju nogomet je taj koji spaja
Na kraju kraja treba spojiti ovoga sjever i jug. Ja ću samo prije kratkog pitanja, Frano, tebi, ali kratkog predaha zbog reklama, jer živimo od reklama, citirati trenera Ilije Lončarevića. Složit ćete se apsolutno svi da je to jedan nestor hrvatskog nogometa, koji je rekao, pa dobro ljudi, ko to nas svađa? Tri čovjeka u Zagrebu ili u HNS-u ili tri čovjeka dole na Poljudu, jer ko je tu posvađan u 2019. godini, ja zaista ne znam. Ali dobro, Frano, pitanje za tebe. Mladi reprezentativac koji je odigrao zavidan broj utakmica za mladu reprezentaciju. Često smo Nenadu Gračanu govorimo to u kontekstu Eurosmotre koja nas čeka za mlade igrače u 21. Duet Čaleta Car iz nekog razloga neće biti u reprezentaciji. Razlozi su samo njemu jasni ili klubu koji ga plaća. Ali taman smo negdje 2-3 godine govorili, Tina, ono, super, vratio se kult mlade reprezentacije jer to je propulzija prema seniorima. Evo opet nekakav, nazovimo ga, case slučaj. Koliko znam, mislim da je otkazao reprezentaciju, zadnje što sam pročitala, jer ide na Maldive. Evo. Dobro. To sam pročitala. Dobro, ide i Frano na Maldive, ali je sve jedno došao u emisiju Sport nedjeljom radi poštovanja prema publici sportskoj. Izvoli, Frano. Ne idem na Maldive, pardon. Ne znam. Ja samo znam ono što sam pročitao u medijima, što je nama prezentirano. Ali što se dogodi to u glavi tog sportaša koji živi od tog nogometa? Ne znam, jer sam odgajan na drugačiji način i mislim da ne bi to trebalo gledati iz konteksta njega kog pojedinca. Mm-hmm. Mislim da generalno u nogometu nijedan pojedinac nije veći od kluba, a kamoli od jedne institucije kao što je reprezentacija, odnosno država. Jasno. Pred odlazak na veliko natjecanje nama ne treba potencirati, mislim da ne bi trebalo se potencirati. Takva Jasno. Priča individue Čalete Cara i mislim da je pred odlazak na veliko natjecanje jedino bitno kreiranje pozitivne atmosfere i zajedništva unutar ekipe koja je potentna i koja bez obzira na strahovito tešku skupinu može tamo napraviti velike stvari jer imamo jako darovitu mladu reprezentaciju. Ma pričamo to i zbog ovih mladih nogometaša i sportaša koji nas gledaju i svih onih roditelja i djece koja će dati svoju djecu u sport i pričat ćemo u krajnjoj liniji kroz emisiju o legendarnom kapetanu Draženu Petroviću koji nikada, ali baš nikada i kad je trebao se odmoriti od reprezentacije nije odbio nastup za nacionalni sastav. Kratki predah, 2 minute, propagandni program, vraćamo se u studiju, imamo sjajne goste i idemo onda na ove naše lokalne hrvatske priče. Do 31. svibnja zajedno mijenjamo svijet. Budi dio akcije Uredimo školu za 5. U KTC supermarketima Suncokretovo ulje kupi i pobjedničkoj školi 30.000 kuna za opremanje ili uređenje ustupi. Više na uredimoskoluza5.hr. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX.hr. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike, ne sramimo se osjećaja. Kažemo, nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmi se osježava, duh se osježava. A život se dijeli, ajmo na C. Cedevita, opus generacije C. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Struje. Ovo je Budimpešta, predivna, ali ponekad prilično neravna. A ovo je Krištof koji uvijek uživa u ugodnoj vožnji. Hvala ti Budimpešto što nas podsjećaš koliko udobna mogu biti naša ergonomska sjedala. Opel. Iskoristite odlične leasing ponude za Grandland X i Crossland X. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji, Sport nedjeljom, još jedna u nizu emisija, Branko Stipković, Frano Mlinar, Marko Lozo i Dario Šimić. Dario,
Uvodni prilog koji smo vidjeli dotaknuo je temu vrlo brzo i tog prelaznog roka i prije svega na naše klubske predstavnike i reprezentante u Europi koji će vrlo brzo biti. Naravno, tvoj Dinamo, tvoja priča, povratak Zorana Mamića u klub, uzburkao je opet nekako duhove koji su se nekako primirili i tako dalje. Neko će kazati u datom trenutku da je možda trebalo to management PR drugačije to posložiti, taj način prezentiranja, ali onako kako si ti to vidio i kako ti to doživljavaš, neke lijepe stvari u Zorana se vežu, prije svega rezultatski i stabilizacija na terenu, ali svi ti slučajevi koji su oko njega i obitelji rade taj problem očigledno. Pa to su sigurno teme o kojima ne bi htjeli, ne bi trebalo razgovarati u nogometu. Nažalost, zadnjih 7-8 godina to opterećuje nogomet i pogotovo Dinamo. Ono što bi sigurno volio u sportskom smislu, ta cijela ekipa ima reference da bude u Dinamu. U ovom drugom smislu je to veliko opterećenje za Dinamo. Ono što bi volio sigurno da se pogotovo ti sudski procesi ubrzaju i da se to jednom riješi, tako da ne pričamo više o tim stvarima ko je kriv, ko nije kriv, nego jednostavno da možemo ići prema napred. Protekle godine u Dinamo je bila odlična atmosfera i ove godine sigurno će to malo uzburkat duhove. Kao što kažem, pogotovo u sportu, sport svi prate, bi te sudske procese trebalo stvarno brzo riješiti, jer teško je razvijati nogomet, sport, a da stalno pričaš da li je neko kriv, nije kriv, da mi svi ostali razmišljamo. Da. To je ono što je teško i to bi volio da se to kaže malo ubrzaj, da se što prije dobije rješenje. Tina, izvoli. Evo, po tom pitanju i Marcel Lukić, naš gledatelj, postavio je pitanje to. I budući da si i sam jednom bio u akciji protiv iste uprave, da li je ovo po tebi poraz i ruganje pravne države? Hvala i pozdrav. Pa ja mislim da sam odgovorio na to pitanje, da se ti sudski procesi ubrzaju. Ono što smo mi čak i nismo govorili protiv nikoga, nego smo razmišljati, pošto Dinamo udruga građana, da bi jednim dijelom i navijači trebali sudjelovati u izboru te uprave. Ako je ova uprava radi dobro, onda ne bi trebala imati problema. E sad, ne bi ja bio ja da ne postavim to pitanje generalno bilo kome, a znam da niste pravni stručnjaci, Branko, molim pomoć tvoju. U jednom od izlaganja, kad smo već dotakli obitelj Mamić, Zdravko je rekao da njega optužuju za izvlačenje novca, odnosno najviše u kontekstu nagrada prilikom odlaska, odnosno odrađivanja transfera pojedinim menadžerskim agencijama itd. Onda je pokazao da to isto napravio Hajduk, ali onda se u jednoj od televizija je rečeno da je to ok da Hajduk radi, odnosno normalno jer je on športsko dioničko društvo, a da udruga građana to ne može raditi. I to je ostalo negdje u zraku. Je li to ove nagrade tim menadžerima, njihovim agencijama, provizije, u stvari ne nagrade, je li to normalno i za udrugu građana i za športsko dioničko društvo? Ja znam da niste pravnici, ali evo čisto tako palo mi je na pamet sad jer se vidim da se stigmatiziraju ti transferi. Da, tema je previše kompleksna. Zauzimati nekakvi konačni stav bilo bi apsurdno. Ne ostaje nam ništa o raspleti sudskih postupaka, da kako svima nama iz nogometa bilo bi drago da se naši članovi amnestiraju. Ako ne, Bože moj, jasno, živi se dalje. A što se tiče ovog angažmana Zoranovog i njegove ekipe s Bliskog istoka, apsolutno se slažem da to rješenje u ovom trenutku nije najsretnije. Da. Marko, sjajna atmosfera koju smo apostrofirali je u Dinamu. Kad govorimo, ako napravimo distinkciju od dolaska Zorana Mamića, Damira Krznara, pa čak i Tomislava Butine kojemu neko prigovara zašto je uopće ušao u tako nešto. Dobra atmosfera je u Hajduku. Orešćanin je to posložio. Bišćan je svojim pobjedama, svojim akcijama donio mir u Rijeci. Sve su to, naravno Osijek ima svoju priču sa Skenderom. Je li možemo biti polako malo opet optimističniji na tragu one prethodne sezone kada smo dosta dugo imali predstavnike u ovim kvalifikacijskim rundama europskih liga i Lige prvaka?
Ne možemo biti izravni da li će biti uspješna kao onih sezona kad smo imali tri predstavnika u Europi u play-offu, mislim. To ćemo vidjeti kroz sljedeća razdoblja kako će se raditi ulazni izlazni transfer unutar tih klubova. Ali ono što bih ja htio se vratiti na Zorana Mamića. U trenucima kad je on postao trener, prvi put trener Dinama, moji komentari su išli u smjeru da je to najbolji potez Dinamove uprave u povijesti, što se kaže. Jer postavljanje Zokija kao menadžera kluba u obliku trenera, Dinamo je piramidalno unutar strukture kluba napravio sjajne rezultate sa mladim stručnjacima koji su radili fenomenalno i rezultatski je to izgledalo izvrsno kako prva momčad, tako i u omladinskoj školi. U ovom trenutku povratak Zokija isto se gleda kroz neku problematiku, vrijeme će pokazati da li je ispravan. Onaj prvi put kad je došao se pokazalo ispravnim i vrhunskim potezom Dinamove uprave. Sad ćemo vidjeti šta će biti u prethodnom razdoblju, odnosno razdoblju koje dolazi. Što se tiče Hajduka, Rijeke i Osijeka, imaju svoje puteve. Hajduk se stabilizirao, trener Rešen napravio odličan posao. Sada samo trebaju napraviti pravu transfer listu dolazaka i ulazaka. Osijek dobro radi, dosta igrača je otpustio, mislim da će dovesti 9 novih igrača, imaju plan i program, trener koji zna što hoće, zna sistem, zna sustav koji im želi igrati, na temelju toga slaže igrače i mislim da tu ne bi trebalo biti problema i da će oni napraviti jedan iskorak. Rijeka, vidimo da sada i u uvodnom prilogu da nisu dovodili za sad nikoga, imaju nekih određenih problema, ali tokom cijele sezone su imali probleme, pa su imali čovjeka koji je znao sve to posložiti, koji se pokazao u svu problematiku koju je on imao kao trener, vanjski faktori koji su utjecali, zadržao mirnoću i pokazao kojim se stručnjaku radi. Tina, jesi imala neko pitanje za Franu? Sva su pitanja za Darija. A onda dobro, ajde, ima ja za Franu, ali ti postavi pitanje Dariju. Dobro, evo Srđan Marković pita da li se misli jednog dana aktivirati kao trener ili sportski direktor? Pa ne znam, za sada sam predsjednik udruge nogometaša i na neki način sam u toj sportskoj politici. Vidit ćemo poslije kak šta, nekako uvijek puštam i prirodu da to sve posloži, da dođe nekako na svoje mjesto. Naravno da je nogomet moja velika ljubav, još bi više htio možda biti u budućnosti involviran, tako da, ali ono, ima vremena. Jasno. Frano, rekli smo puno iskustva kad je HNL u pitanju. Kakav si HNL dočekao po povratku iz Švicarske, Mađarske, ono prije toga Italije, sada kao igrač u Lokomotivi? Vidjet ćemo će biti dalje Lokomotiva u sljedećoj sezoni, ali kakav HNL vidimo, kakav HNL gledamo? Znam zašto to pitam, jer sljedeća akcija ovog našeg razgovora će biti vezana za jednu drugu vrlo važnu temu kada je sport Hrvatske generalno u pitanju. Kakav nam je naš nogomet, klupski? Mislim da se podigao na jednu jako dobru razinu. Prije svega, najveći iskorak mislim da smo napravili u struci. Mislim da imamo jako dobar val mladih trenera koji nadolaze i kojima je samo potrebno dati mir i posao. Počeši naravno od Bjelice. Bjelica je nešto iskusniji, pa od Orešćanina, Skendera, pa i Bišćana. Jakirević, mislim da su to sve sjajni treneri pred kojima je golema mogućnost. Tomić u Lokomotivi, jasno. Pred kojima je velika budućnost. Naravno, tu je i Toplak iz Intera koji Absolutno. Je već nešto stariji, iskusniji, ali je dugo na velikoj sceni. Tako da mislim da se HNL ozbiljno podigao kvalitetu igre, same koje igre. Mislim da je puno tome pridonijelo i postavljanje novih terena koji su fenomenalni. Naravno, tu je i pitanje sad infrastrukture i stadiona i svega. Tako da treba vidjeti u kojem će smjeru dalje ići, ali mislim da smo generalno na jako dobrom putu. Branko, kao bivši sudac, uskoro će nam doći VAR, ali suđenje koje je u prvoj sezoni bilo, možemo ga ocijeniti vrlo dobrim. Apsolutno. E sad, kad znam da sad nas gledaju ljudi koji to možda i ne žele čuti, ali gledajući video si, nastupe sudaca na završnici kupa. Evo, konkretno znamo, Hajduk se naljutio bio na igli, jedma su se portali zapalili da je sve to jedna urota opet, evo, iživljavanje na mladim igračima, ali kada se pogleda utakmica Pionira i u kojoj je bilo jako puno kartona, kad seciraš svaki prekršaj koji je bio, neću sad ništa kazati, samo ću napraviti ovo. Znate, ima jedna logika na sudaca i kontrolora, s obzirom na zbivanja na jednoj utakmici, preoštru igru i tako dalje, upravo je, naravno, ovisno o kriteriju i sudac koji
se za žuti karton maši 7 puta i koji se maši 11 puta. Znači, teško je tu naći nekakvu idealnu pravdu. Kažem, bitan je kriterij. Svakako sam uvjeren da sa sudačke strane nikakve smišljene urote nije bilo. U tom kontekstu mislim da su Hajdukove optužbe preteške. Sudac naravno pogriješi. Pogriješilo se i na finalu seniorskog kupa Rijeka Dinamo i tako dalje, Rijeka je oštećena, ali nehotice. Igra to donese. Znate, velike su brzine, pa čak ni taj famozni VAR nije savršen arbitar, jer u krajnjoj liniji faktor čovjek presuđuje, a kad su u pitanju nijanse, moraš se odlučiti. Da. To su uvijek, navijačke strasti su posebne, ali sad je recimo jedan prilog koji će nas uvesti samo ovako kako idemo prema finišu razgovora. Važne su nam i one infrastrukturne stvari, pa ja predlažem da vidimo uvodni prilog, odnosno prilog koji će nas uvesti u ovu temu, a o njoj zaista Sport nedjeljom itekako, kažemo tako, sportski trubi već mjesecima. Zagreb je glavni grad. Zagreb ima sve što jedna metropola treba. Sve osim nogometnog stadiona. Zemlja svjetskih doprvaka, bez potrebnog evropskog nogometnog standarda. Sagradite nogometni stadion u Zagrebu. Nogomet je to zaslužio. Kad kažem zadovoljni, jasno da smo zadovoljni sa tijekom razgovora. Tu se traže modaliteti, ali je jedna činjenica, odnosno nekoliko stvari koje smo, ja mislim, koje su dogovorene. Prvo, da se Dinamo ne miče, to nije nikada ni bila namjera, ostaje u Maksimiru. Drugo, bila je dilema, bili smo mi, uvijek ostaje ono, ako nikako ne ide, mi smo spremni, samo treba neke da to sami napravimo, ne tako brzo možda, ali smo spremni to napraviti, što je velika stvar. Pa smo dali jednu alternativu, da se možda gradi stadion na Sveticama, istog kapaciteta 24-25 hiljada, međutim, od toga se odustalo, jer grad ima neke druge planove i došlo se na ideju, ne ideju, na soluciju zadnju, koja je da ostanemo tu gdje jesmo, da se ovo ruši ili u kolikoj mjeri ruši, koliko ne, i napravi potpuno novi stadion koji će biti po normativima FIFA i UEFA isto kapaciteta, cirka 25.000 gledatelja. Ili vam djeluju ozbiljno? Apsolutno. I mi imamo, sad predstoji nam jedan sastanak završeni, ako smijem reći, razgovor u tim koja je solucija odabrana, koja će biti sad sredinom tu za par dana i ja osobno vjerujem da će to biti realizirano. Kojim tempom i kako, ja mislim objektivno da će to biti realizirano ako se u naredne 3 godine. S time što opet ponavljam, ako bi bilo gdje zapelo, mi smo uporni, mi ćemo se istaknuti kao subjekt koji je spreman to financirati vlastitim sredstvima. Neće biti lako, bit će teško, ali preduvjet toga je da se onda stadion mora prenesti na nas. Jer po zakonu mi ne možemo graditi nešto nekome drugome. Međutim, kategoričan je bio gradonačelnik, ne, ta čitava situacija ide kroz grad, s time da nije isključeno da ćemo mi kroz ovaj ili onaj model i financijski pripomoć da se on realizira. Kroz ugovor o zajedničkom vlasništvu i tako dalje, ali to je već stvar tehnike i stvar dogovora. Ja može Sport nedjeljom pitati prvog čovjeka grada, će biti kakav sastanak u Dinamu? Po pitanju infrastrukture. Biće naredni mjesec dana ugodne iznenađenje. Pratit ćemo vas. Zagreb je glavni grad. Zagreb ima sve što jedna metropola treba. Sve osim nogometnog stadiona. Zemlja svjetskih doprvaka, bez potrebnog evropskog nogometnog standarda. Sagradite nogometni stadion u Zagrebu. Nogomet je to zaslužio. Evo ga, to je ono na čemu Sport nedjeljom inzistira već više mjeseci. Nekome smo malo i stali na žulj u datim trenucima, ali neka. Govorit ćemo o tome dok god ne vidimo prvi bager da se zakopa ili da se počne raditi oko Maksimira. Dario, moram krenuti od tebe. Nešto radiš glavom, klimaš glavom. Da, ne mogu vjerovati da još, mislim, da još uvijek pričamo o... Ali moramo pričati, Dario. Šta? Apsolutno moramo. Dakle, mi smo Sport nedjeljom iskoristio i ovu preskonferenciju koja je bila da pričamo o nogometnom stadionu radi djece, radi navijača. Apsolutno mi zaslužujemo, već smo davno prije zaslužili da se riješi problem stadiona. Ovo što je sada, to je ispod svake razine, a pogotovo za nekoga koji je bio drugi na svijetu. Naravno, tome treba pristupiti racionalno,
sa novcima se ne smije ovoga razbacivati posebno poreznih obaveznika, ali ja mislim da tu postoje sigurno ovoga svakako rješenja gdje bi svi mogli ovoga biti zadovoljni. Ono što je u svakom slučaju, Maksimir je stadion za srušiti. I sad, u zadnjih mjeseci smo čuli, ne znam, seli se, znači, idemo bilo vamo, seli se tamo. Bilo je blato. Ja ne znam, ja bih postavio pitanje, a šta ćemo sa Maksimirom? Hoće on ostati tako još sljedećih 100 godina, 200 godina? Pa mislim, on se mora služiti. Ali možemo li sad reći polako da ipak idemo u pravcu tome, Branko? Vi se isto možete uključiti. Tražili smo, Dario, zadnja 4 ili 5 mjeseci inzistiramo stalno na prvo na Dinamu da se očituje. Drugo, slušamo puls navijača, što oni žele. To je definitivno Maksimir. I kad su navijači u pitanju i kada je Dinamo u pitanju. Gradonačelnik grada Zagreba traži, gleda, kombinira, razmišlja u kojem pravcu. Bilo je blato. Čini mi se po ovome sada da je stvar dogovorena da to bude Maksimir i modalitet. Čuli smo razno razne ideje koje su nekad bile ovoga i smiješne, pa i tada će se ovoga natkrivati sjeverna i zapadna tribina. Pa ja bih ovoga ljude pitao jesu li ikada bili gore na zapadu gore. Ovaj stadion nije nogometni, publika je predaleko od ljudi, on je star, to je tako kako je. Ali veseli ovo u šesti mjeseci. Veseli ovo sad ovo što najavljuju, jer je bio je sastanak u 5. mjesecu, pa su neke stvari modalitete dogovorili, pa sad je 6. mjesec taj koji, evo, kaže gradonačelnik, bit će iznenađenja. Ja bih htio da ti to svaku emisiju potičeš, da pričaš o tome. Radimo. Jer jednostavno pričaju o stadionu već, ne znam, proteklih 12 godina, koliko, 15 godina. Dobro, ali nije sport nedobio tako utjecan. I uvijek se priča. Naravno, osim Dinama, tu su i ostali ovoga stadioni. Absolutno, jasno. Tu su jasno. I ostali stadioni gdje moramo ovoga riješiti. Svaki možda stadion od 3 do 5, 7 tisuća ljudi gdje bi trebali ovoga riješiti. Jer bez kvalitne infrastrukture neće biti daljnjeg razvoja. Absolutno. Naravno, i Poljud koji je naš najljepši stadion, nije sa onom atletskom stazom ovoga, idealan. Ja bih više volio vidjeti Torcidu i njih ovoga puno bliže, onda bi to, ja mislim, iz cijelog svijeta dolazili na tu atmosferu. Radi nogometaš u tebe, to je dobro, jasno. Nego ja mislim da tu ne treba biti previše ovoga pametan, postoje razni fondovi. Ja mislim da klubovi trebaju ovoga sudjelovati u tome, gradovi, države, UEFA, FIFA, tako da se stadioni na kraju, vidjeli smo koliko su Turci napravili, to su bili od 1200-1500 eura po stolici, znači nije to opet ne znam kakav novac. Stotine miliona, jasno. Tako da mi to ne bi ovoga mogli riješiti. Apsolutno. I distinkcija između nacionalnog i stadiona u Zagrebu. To je vrlo važno. Znači, mi govorimo o stadionu u Zagrebu. Mislimo da Poljudu treba pomoć i tu je HNS nešto rekao da će se, kad se stvore uvjeti, da bi HNS pomogao u tom kontekstu. Osijek gradi svoj Pampas. Rujevica je tu sa naznakom hoće li biti i Kantrida, ali već sad nešto to izgleda malo drugačije i taj varaždinski stadion, koliko god bio star, on ima neku svoju nogometnu prepoznatljivost. Branko? Pa meni je drago... O Puli nećemo govoriti, tvoje o Puli. Drago mi je da se infrastrukturi posvećuje sve veća pozornost. S obzirom na to da je bila uglavnom pa gotovo katastrofalna. Kad je u pitanju Maksimir, nema meritornijeg za ocjenu i emotivnu i svrsishodnu od Darija. Absolutno. Koji je tamo vjerojatno od svoje 5. godine trenirao i involviranje u sve te silne godine. Ta priča jest duga, ali nije dosadna jer je aktualna. I čestitam vašoj redakciji što na tome inzistira. Koliko vidim, sve se svode na to da ipak, barem kad je u pitanju Dinamo, nema selidbe iz Maksimira. Eventualno 200 koraka prema zapadu na Svetice. Prema Sveticima, ali i to je... Ali mislim, znam da ljudi, kad intervjuiram ljude iz HNS-a, oni izbjegavaju sintagmu nacionalni stadion. Ne, apsolutno. Da. Sad hoću reći, jedan stadion je takav veliki u gradu dosta, dakle, da on pokriva i Dinamo i reprezentaciju.
Ali još neke prvoligaše. Apsolutno, tu je, to je jasno. Lokomotiva, možda Zagreb, za ili već 30 godina novi i tako dalje. Da. Pričali smo baš i o Zagrebu, o propasti tog Zagreba, ali evo, samo na samom kraju, Marko, Frano, za sljedeću programsku, odnosno natjecateljsku sezonu, kakav možemo HNL predvidjeti, kakav nastup naših klubova možemo predvidjeti, je li Dinamo i u ovoj sljedećoj sezoni predodređen da bude titular, kažemo to tako, ili će Hajduk, Rijeka možda malo više se približiti Dinamo? Dinamo je predodređen naravno zbog budžeta kojeg ima, zbog kvalitete igrača koji posjeduje i zbog same strukture posloženosti skautske službe i igrača koji odlaze, oni već imaju zamjene za njih i oni su svakako tu u prednosti. Očekujem priključak Hajduka koji će, ja vjerujem, napraviti dobar posao na tržištu i priključiti se gore u borbi za prvo mjesto. Isto tako Rijeke, isto tako Osijeka. Dalje, vrlo zanimljivo će biti ove sezone borba za peto mjesto koje nosi ovoga Evropu i tu možemo očekivati i Goricu i Belupa. I možda Istru, ako se pojača, ako bude ovoga kvalitetna pojačanja došla, pa će ovdje, svako će biti zanimljivo. Ono što treba predvidjeti, odnosno što bi ja želio, željkujem da će se brže igrati, da će biti atraktivniji nogomet, sa više presinga i više ofenzivniji nego što je bio ove sezone. Znači, previše treneri u HNL-u igraju na sigurno. Ajmo privući, što si rekao, infrastruktura fali, sve je. Da bi bila igra bolja, trebali su travnjaci, dobili smo ih. Da dođe publika na nogometna igrališta, treba biti bolja igra. I opet apelira na klubove da rade animaciju tih gledatelja da dolaze na nogometna igrališta. Jer meni je apsurdno da nijedan dječak, većina dječaka iz škole nogometa tog kluba ne dolazi na utakmice svoje seniorske momčade. To je nekad bila kao sveta misa. Da. Frano, ostaješ u Lokomotivi? Plan, program? Ne. Ne? Odlazak iz Lokomotive? Odlazak iz HNL-a? A vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Tajanse nam je bivši kapetan juniora Dinama i mlade reprezentacije. Dario, sa novim informacijama Hrvatske udruge sindikata Hrvatskih nogometaša, sigurno ćeš nas pravovremeno izvijestiti ako bude nekakvih novih akcija. Je. Naš trofej nogometaš je odlično prošao u Opatiji, izbor najboljih hrvatskih 11, promocija prve HNL. Imamo sad kamp za igrače bez ugovora, znači trenutno igrači koji nemaju ugovora će se moći pripremati kod nas i dočekati spremni novu sezonu, tako da to ide. I novi angažman potencijalno. I novi angažman. Do sad je se pokazalo da su stvarno ovoga njih 90% naši novi angažman. To možemo potvrditi. Pitanje, evo Dario od Mihaele Reizkove. A joj, Dario, i veliki pozdrav iz Češke. Koja utakmica ti je najdraža kao bivša reprezentativstva i s kojim izbornikom ti se bolje surađivalo? Širem ili Bilićem? Čiji drill ti je više odgovarao? Želim ti sve dobro i pusa iz Češke bez greške. Da, dobro, hvala lijepo. Morala sam ja pročitati sladak komentar. Pusa iz Češke bez greške. Da, nevjerojatno, da. Pa, ovdje, vrlo brzo, vrlo... da se u 98. protiv Njemačke u četvrtfinalu, to je utakmica bila, evo, najdraža. Gospodo, hvala lijepa na dolasku u emisiju. Prošli smo ovako malo naš hrvatski nogomet, o njemu treba pričati, govorit ćemo i dalje. Dario, puno sreće. Marko, angažman Frano, a Branko, puno pametnih i dobrih tekstova koje pratimo da mi ovako malo mlađi još uvijek možemo, koji želimo naučiti neke stvari. Hvala. Hoćemo jedan pljesak. Zaspali ste! Hvala vam pljesak za naše goste! A onda idemo put nogometa kluba Dubrave. Čestitamo naravno Dubravašima, nekadašnjem prvoligašu koji je to postao član druge hrvatske nogometne lige. U centru. Welcome to Dubrava. Veliku feštu pripremili su nogometaši Dubrave Tim Kabel koji su u posljednjem kolu treće hrvatske nogometne lige Zapad ugostili Kurilovec te službeno zaokružili uspješnu sezonu u kojoj je izboren povratak u drugu hrvatsku nogometnu ligu nakon duge 24 godine. Susret nije imao veći rezultatski značaj jer su Dubravaši već ranije izborili drugu poziciju koja im je garantirala plasman, a kako je ovo poznati zagrebački kvart koji voli nogomet, ukupilo se i mlado i staro, a uz pečenog vola te zabavu do kasnih sati nitko nije želio propustiti ovaj veliki uspjeh. Da nije bilo gradske vlasti na čelu sa našim gradonačelnikom, da je cijeli ovaj centar uredio ovako kako je i danas kada dolazi tribina, već je to u proceduri, projekt je već gotov.
na jesen do godine. Tribina je tu za 2500 ljudi. Eto nas doma, igramo doma, drugu ligu, a možda eto za par godina nešto i više. Ali prije toga samo kratko, pravi generali kažu da dobro promišljaju prije same bitke. Neće Dubrava biti prolaznik u drugoj ligi? No, no, to definitivno, definitivno. Evo, moram prvo i zahvaliti cijeloj upravi, jer ljudi koji su sad trenutno u klubu, zaista svi radimo puno. Stalno naglašavate vaš tim. Uvijek, uvijek tim, da nema tima, da nema ljudi koji jesu tu na čelu sa dopredsjednikom i našim glavnim sponzorom Topčićem, tu je gospodin Glasnović, Palić, Ninić, svi smo tu jedna duša, jedno tijelo i zaista eto svakoga dana radimo na boljitak Dubrave i to se evo danas ostvarilo. Kad vidimo ovog našeg dragog prijatelja od nas, samo znamo da je uspjeh zagarantiran. Druga liga, a? Pa gledajte, mi smo to zacrtali, što smo zacrtali, to smo ostvarili. Ja bih ovom priliku iskoristio, čestitao svima u klubu, igračima, trenerima, predsjedniku, Roku Ivanoviću, Glasnoviću, Topčiću, zaista na jednom poštenom radu, da smo od prvog dana znali šta hoćemo i tako dalje. Ja kad sam došao, kad su otišli prvi treneri i igrači, neki su predviđali da ćemo mi ispast iz lige. No, međutim, stvari smo u hodu posložili. Evo i ovom prilikom se zahvalio i treneru Igoru Cvitanoviću, kojeg sam doveo, koji je napravio temelje ovoga danas i tu mu puno hvala. Ima dio ovoj pobjedi i on. Apsolutno. Ali druga liga kuca. Druga liga je nešto sasvim novo. Nama preostaje sada da se prestrojimo, da postavimo stvar na mjesto, da dovedemo trenera, odredimo strategiju i ako to na vrijeme se posložimo, dovedemo ih istinska pojačanja, onda za Dubravu nema nikakvih problema da igra. Imate i publiku, vidim, jako se puno ljudi skupio od Dubrava, želi ozbiljan nogomet. Pa Dubrava je jedan grad. 100.000. I rezultati su dio toga svega. Kad imate rezultat, onda je lako. Svi sada su veseli, zadovoljni i ovo je pobjeda cijele Dubrave. I zaista mi je drago i sretan sam da sam bio dio toga da se ovo ostvarilo. Nekoliko tisuća ljudi uživalo je u danima Dubrave, a tu uvijek ima interesantnih gostiju. Jedan od njih je Brazilac, eto bivši igrač Dinama, koji nije želio propustiti ovu feštu. Tko ti je Dubrava? Pa tu blizu živim i onda više manje pratim ono Dubrava. Imam tu tri igrača iz Brazila koji su došli sada za iduću sezonu i onda sam više manje tu. Ono, njih vodi na treninge, pa ono, ima i tu i prijatelji koji su tu u klubove isto, pa onda to prati. Ono. Pa kažem da sam u Dubrava rođen. Ono. Dobro se osjećam tu, ono, imam svoj život, obitelji, djeca. Ono. Bravo. Super mi je ovdje. I mene isto drago vas vidjeti i ono, pozdravio svi navijači. A navijači su bili neumorni i pokazali da Dubrava ima i taj segment vrlo razvijen. 12 igrač, odnosno Rebels iz Dubrave, nikoga neće ostaviti ravnodušnim i to je snaga koju Dubrava ima. Predsjedniče, ali klub bez navijača kao juha bez soli, kaže, ali vi imate prave svoje navijače ovdje. Tako je, evo, ponosni smo na naše Rebelse koji su evo iza nas, koji svaku našu utakmicu po snijegu, po kiši, po suncu, uvijek su s nama i oni su ta naša snaga. Zašto je Dubrava došla tu di je? Rezultati su odlični. Bodova, imamo 70% bodova smo osvojili, da nema vinogradara koji je iznad ovog ranga. Ovu priliku koristim da im čestitam na naslovu prvaka. Mislim da bi u svim ostalim ligama bili prvaci. Tako da iznimno smo zadovoljni sezonom. Tu, ajmo reći, ja kvarim prosjek godina dečkima, to su većinom 95. godišta dečki. I tako, ponavljam se opet, veliki uspjeh za njih sve i to je to. Kako će se Dubrava snaći u drugoj ligi? Hoće biti stabilan druga ligaš? Pa nadam se da hoće, ali tek sad kreće pravi posao, jer treba steći ugled i respekt ostalih drugoligaša. To će sad slijedi najteža sezona, ali nadam se da ćemo imati stabilnog drugoligaša. I za kraj, točka na i uz gradonačelnika, koji je apsolutni ljubitelj sporta, a nogometa možemo reći najviše. Uvijek je dobro doći na istočni dio grada. Ovdje sve uspješnici. Ne samo uspješnici, tu su prije svega dobri ljudi. A evo, nije svaki trenutak ili svaki moment da se uđe u drugu ligu. Ja čestitam Dubravi, NK Dubravi, tim Kamelona, to je uspješnici i obaveze
bacalište ove godine, iduće godine, tribina. Znam čino na prve uspjeh da grad Zagreb mora dvije škesu. Prošle smo godine napravili ovo igralište umjetne trave. Ove godine još moramo bacalište urediti i stazu, a iduće godine tribinu i onda se vraća NK Dubrava igrati Sesveta ovdje. Do tada ćemo godinu dana igrati u Sesveta. Pokrovitelj priloga Tim Kabel. Ovo je Budimpešta, predivna, ali ponekad prilično neravna. A ovo je Krištof koji uvijek uživa u ugodnoj vožnji. Hvala ti Budimpešto što nas podsjećaš koliko udobne mogu biti naša ergonomska sjedala. Opel. Iskoristite odlične leasing ponude za Grandland X i Crossland X. Dan ti je počeo tako tako, razvedri se malko, skoči do KTC-a i sudjeluj u nagradnoj igri Osvoji Mercedes lako, KTC zna kako. Glavna nagrada Mercedes može biti tvoja, a čekate i utješnih nagrada ne zna im se broja. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Priča vašeg uspjeha. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP. Više od struje. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike. Ne sramimo se osjećaja. Kažemo, nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmi se osjećava, duh se osjećava. A život se dijeli. Ajmo na C. C Devita, opus generacije C. Dobrodošli nazad poštovani gledatelji. Tina, evo nas sad u ovom drugom dijelu našeg stola, ali sa razlogom jer pokušat ćemo sat vremena najmanje bi trebali govoriti, ali sport nedjelju uvijek se sjeti sjajnih ljudi, sjajnih sportaša. U proteklom tjednu 26 godina od smrti legendarnog košarkaškog kapetana Dražena Petrovića. Pozvali smo u studio kolegu Vladu Radičevića, čovjeka kojeg uvijek imate prilike vidjeti, a posebno čuti kad rade se košarkaški prenosi na televiziji, stručnjak, ali osoba koja je sudjelovala velikim dijelom u knjizi posvećenoj Draženu Petroviću. Vlado, hvala ti lijepo na dolasku emisiju. Hvala vama na pozivu. Ajmo zajedno pogledati jedan uvodni prilog. Napravili smo ga malo drugačije, u stvari nesvakidašnje, posebno jer su kadrovi zaista stari jako, jako dugo. Sjećam se tog užasnog lipanjskog dana. Bilo je onako polusunčano, sparno. Iako je bilo vrijeme za uživanje u danima, neki nemir od jutra bio je prisutan. Ona prva kava na kineziološkom fakultetu prisjela je na prvom gutljaju. Vijest o smrti Dražena Petrovića, sjećam se kao i danas, došla je iz rukometnih krugova. Pogledi jedni prema drugima, užas. U stvari, jednako kao i danas 26 godina poslije, nevjerica. Stariji za to vrijeme, ali još nekako nismo očvrsnuli i prihvatili činjenicu da nam kapetana nema. Jednako kao s 19 godina, tako i danas. Tu je negdje igra doći će. Ali naš košarkaški Mozart svo vrijeme nas od gore negdje gleda. Sa onim zaraznim osmijehom, kao da govori, dobro je,
Znam da je sada teško, ali idemo zabiti još jedan i bit će dobro, vjerujte. A mi 26 godina poslije i dalje čekamo kapetana, čekamo vođu, čekamo čestitog sportaša i osobu da nas povede. Pričati o Draženu svake godine treba iz početka, pa opet iz početka, za nove generacije koje dolaze, koje upoznaju nove idole, neke nove superzvijezde. Ne pripadamo baš previše staroj generaciji, ali vjerujte, svi današnji vrhunski sportaši, posebno hrvatski koje poznajete, ne mogu istu rečenicu stati s Draženom, ali apsolutno nitko. Njega se poštivalo od Baldekina, Trešnjevke, Madrida do velikih NBA pozornica. Poštivalo se i cijenilo. Iza njegovog imena nikada repovi, samo kristalni primjer sportaša koji je volio to što je radio i bio je uspješan. I nikada nije dozvolio da ništa ukalja ljepotu loptanja pod obručem. Probio je put Evropljanima u najjaču ligu svijeta. Bio je predodređen, vjerujemo, i za All-Star susrete. Ali ode kapetan s 29. Tuga. I nismo se od tada oporavili, košarkaški nikada. Danas smo sigurni da cjelokupni hrvatski sport bi bio apsolutno drugačiji da je kapetan s nama. Od Šibenika, Cibone, Madrida, Portlanda, New Jerseya i reprezentacije. Život leti, kapetane, mladost biži, a na srcu friži. Pitajte one koji su ga još bolje poznavali. Svake godine vrte se riječi jednako kao i basket. Obljetnice se nižu, sjede nam dolaze i pokoja bora sustiže. Ali poruke su uvijek iste. Ajmo samo poslušati neke od Draženovih sportskih prijatelja. Negdje davno, oko Dražena jedne od tužnih godina. Mislim, nema dana da mi ne pane na pamet, ono, nekako mi vrijeme brzo prolazi. Ali eto, iskoristimo ovaj dan. Danas smo tu položili vijenac našem prijatelju, kolegi. I eto, pokušavamo nekako da ga ne zaboravimo i nećemo, jer on je ipak dio nas. Teško je, ali eto, to je takav dan danas. Čovjek koji je razgovarao puno i sa drugim sportašima, tražio je nešto da popravi u svojoj igri kroz iskustva koje imaju drugi sportaši. Mi smo tražili i u njegovom sportu iskustvo koje bi prenijeli naš sport, tako da to je jedna osobnost svjetskog glasa, jedan čovjek koji se rađa u tisuću godina i koji je zapravo bio vođa svim sportašima i jedan uzoran čovjek. Hvala ti, Dražene, na vremenu koje smo zajedno živjeli. Hvala na svakom košu, pobjedi, trofeju, svakom osmijehu, svakoj podignutoj šaci u znak vjere. Sport nedjeljom tvoja vjerna ekipa uvijek će ponavljati, prepričavati jedno vrijeme, jednog sportaša, jednog uzora koji nikada, ali baš nikada nije iznevjerio. Mladi sportaši moraju znati kakvog smo sportaša, košarkaša imali prilike gledati. Tražite po kanalima, gledajte, učite. Samo tako ćete shvatiti bit života i kako biti uspješan, a opet tako jednostavan. Naš Dražen. Hoćemo jedan veliki pljesak, ha? Ovo je pljesak za od mladih generacija za našeg Dražena Petrovića. Uvijek isto trnci, ježurci. Vlado, ti puno bolje znaš nego mi, još puno, puno više. Ali jedan detalj, bi li bio sport, bila ona konstatacija stajala da bi nam kompletan sport bio drugačiji da ga imamo? Apsolutno, baš sam ti želio reći kad sam gledao prilog, ne samo košarka, cijeli sport bi bio drugačiji. Dražen imao neku posebnu karizmu i on je zacrtao u svojoj glavi od kad je krenuo u rodnom Šibeniku da će biti najbolji na svijetu. To je uspio u ono vrijeme. Dok gledamo Luku Dončića u NBA, on je u to vrijeme održivao vojni rok u JNA. Njemu nije bilo nimalo lako. Znači, to je totalno druga priča. Došao u NBA ligu kad se nitko nije usudio otići u NBA ligu. I za ove mlađe poznavatelje košarke, tek te 89. godine kad Dražen otišao u NBA, tek tada je FIBA skinula embargo. Jer da si prije toga više igrati u NBA ligu, više nikada ne bi mogao nositi dres reprezentacije. Dakle, to je detalj koji je... To je jako važno naglasiti. Važno naglasiti. Dražen Petrović, mit o njemu. Ima onih koji će govoriti, znaš, jeli, mit, ali iz godine u godinu, nekako taj sedmi dan mjeseca lipnja, njegovi rođendani, pa u stvari svaki put kad izađe košarkaška reprezentacija, nekako, barem ja pogledam, nekako me ponese me, da je, hoće li doći onaj, hoće li doći on.
Fali nam na svakom koraku on je zaista zaslužio, ja neću govoriti je li zaslužio, on je zaista zaslužio sve ovo što danas ima. Apsolutno sve je zaslužio. Mislim da svaki čovjek koji voli malo sport, ne samo košarku, zna gdje se nalazio točno tog trenutka 7. lipnja kada je čuo tu vijest. Tada nije bilo interneta, tada nije bilo tih brzih vijesti kao danas. Dakle, vijest je dugo putovala, on je poginuo popodne u 5.30, a tek drugi dan ujutro je službeno objavljena vijest. Svi su bili u šoku. Ja sam bio u Hrvatskoj vojsci, pamtim taj dan kad sam to saznao. Dan prije gledali smo utakmicu Hrvatska-Slovenija. Ali još jedan detalj koji je jako važan, Ante. On uopće nije trebao igrati taj turnir. To ono što smo rekli. On je došao na taj turnir sa ozlijeđenim koljenom, sa kojim danas 95% sportaša ne bi stupilo na teren. Njemu su sredili ligamenti. I on je dobio upute da miruje, da ojača koljeno za Europsko prvenstvo. Te kvalifikacije su bile formalnost, kao što je neko pretkolo u nekoj ligi prvaka za neki jak klub. Dakle, odrađivanje posla. Ali on je došao tamo i nisu bili zadovoljni smještajem masu naših igrača. Dražen je rekao, svi u svoje sobe, kako vas nije sram, dok naša generacija gine na frontu, mi ovdje da se plaćamo kakav nam je hotel u Poljskoj. To je samo jedan mali detaljčić kakav je on bio vođa i van terena. Ali što je vrlo, vrlo važno, evo ovaj jedan detalj. Dakle, i u to vrijeme da se mi ne bi utvarali je bilo maminih maza, beba. Apsolutno. Koji su, dakle, taj bi bio isti i 2019. godine. To hoću kazati. Dakle, takav profil čovjeka, sportaša, je bio i 80-ih i 90-ih dok je bio živ, a bio bi i danas. Jer jednostavno, to su takvi ljudi, to hoću kazati. Dakle, ne bi ga iskvario ovaj moderni ritam života, društvenih mreža i raznih Hall of Fame-a i tako dalje, crveni tepiha u LA-u. Pa njega nije toliko novac zanimao koliko mnogi misle i kakav se novac danas vrti u sportu. Ali Dražen, kad mu je istekao ugovor u NBA-u, tad kad je poginuo, bio slobodan igrač, čekao ga je ugovor života. On je toliko bio razočaran NBA ligom i time da nije izabran All-Star, da je odlučio doći u Europu, barem na godinu dana u Panathinaikos, koji mu je nudio novac u to vrijeme, 2,5 milijuna dolara, to vam je kao da vam sad netko daje jedno 10 do 12 milijuna godišnje dolara. Tu negdje ta razina. Znači, to je više nego što ima Luka Modrić sad sa pojačanom plaćom u Realu. I on je želio igrati sa svojim prijateljem Stojkom Vrankovićem, barem jednu godinu, kad već nisu igrali u Ciboni ili negdje drugdje. I onda bi se vratio vjerojatno u NBA ligu na velika vrata. Tražilo ga je 6-7 klubova. New York ga je tražio koji igrao finale te godine. Mislim, pred njim je bilo... Ja sam razgovarao, to moram reći, sa jako, jako puno igrača u NBA-u kad sam putovao na NBA utakmice. I nema zvijezde koju nisam pitao Draženu. Od LeBrona Jamesa, Tima Duncana, Dirka Novickog, Kobija Bryanta, Paula Pierce, Allen Iversona, a pogotovo ovi strani igrači, Manu Ginobili i ostali, Predrag Stojaković. Svi su oni itekako svjesni da je Dražen, što je bilo u prilogu, apsolutno otvorio vrata svim stranim igračima. Jer tad su Amerikanci imali percepciju ne može neko iz Europe s nama ravnopravno igrati. A Dražen je uvršten u treću najbolju petorku NBA lige, među 15 najboljih igrača, a nije izabran All-Star. To baš nema logike, ali time je dokazao koliko vrijedi. Prošle 26 godina, tragedija se dogodila čak i prije nego što sam ja rođena. Evo, stvarno mi je žao što nisam imala prilike upoznat takvu osobu, no nisam nigdje nikad pročitala niti čula i jednu lošu riječ za Dražena, uvijek samo rad, rad, rad. Mislim da on treba biti najveći uzor svim mladim sportašima. Apsolutno, evo što je Ante rekao, stvorio se mit o njemu i ovi dječaci koji su ovdje, svi oni zahvaljujući Biserki Petrović, imaju priliku doći u muzej, vidjeti filmove, vidjeti fotografije, vidjeti njegov indeks. On je bio odličan učenik u školi. Njegov otac je bio vrlo strog, bivši policajac. I uvijek je govorio, škola je na prvom mjestu. I to i ovim klincima vi govorite i to tako treba biti. I Dražen je pisao fakultet u Zagrebu pravni, dobro ga je gurao, ali kod njega je postojala samo ona red, rad i disciplina. Znači, čovjek je uzeo ključ od čistačice, to danas klincima zvuči nevjerojatno, napravio je svoj ključ i u 6 jutro prije škole, sat vremena sa stolicama, dribling, nema dana da nije ispucao 500 trica. Znači, Jaco Petrović, njegov brat, je govorio da je Dražen bio loš šuter na početku karijere. Ali Dražen njemu rekao, vidjet ćeš ti što ću ja napraviti treningom. Znači, on je taj predan rad uspio prenijeti na velik broj, ne samo košarkaša, nego sportaša, ja bih se usudio reći, u cijelom svijetu, ne samo u bivšoj Jugoslaviji. I Luka Dončić ističe da mu je uzor Dražen Petrović, a rođen je 6 godina nakon njegove smrti. Masu igrača, Dirk Nowitzki, kaže, ne bi ja bio ovdje, ne bi dobio ovakvu priliku da nije bilo Dražena. Predrag Stojaković igrao
kod trenera koji Draženu nije dao igrati u Portlandu, jer je taj trener na jedan način želio samo svoju grešku ispraviti, a nikada nije želio dati izjavu o Draženu, čak i nama za našu knjigu. O Draženu Rick Edelman se zove trener, jer ne može jednostavno to progutati da je napravio kardinalnu grešku i da se samo tako lako odrekao igrača koji je prepušten New Jersey Netsima. Da. Jedna od tvojih knjiga, Godine zmaja, je li pod Dražen i ta priča o njemu, jesi li zadovoljan kako je se negdje pozicionirala u društvu našem prije svega? Pa jako smo zadovoljni. Knjige nažalost nema više u prodaji hrvatskog izdanja. Postoji englesko izdanje na Amazonu, ali bit će uskoro, nadamo se, i drugo izdanje. Jer vidi se da postoji ta želja da ljudi žele doznati što više detalja o Draženovoj karijeri od početaka u Šibeniku, kada je kao klinac od 15 i nešto godina već igrao za prvu momčad, što danas i danas bi bilo to nepojmljivo. U ono vrijeme bivše Jugoslavije, gdje je liga bila daleko najjača u Europi, do tih detalja treninga u dvorani koja je bila vrlo blizu njegove kuće, do okršaja sa bratom, prelaska u Cibonu, dvoumljenja gdje će otići, odlaska u JNA na odsluženje vojnog roka, preko noći kad je došao u Cibonu, 4 godine u Ciboni, vrhunski odrađene, preko noći odlučio otići u NBA ligu nakon samo jedne odrađene godine u Realu gdje je imao status kralja. Da, da. I to sve kad se stavi u kontekst i kad se malo provuku te neke izjave tih ljudi o njemu koji su bili vezani uz njega, sportaš, recimo jedan šuter kao što je Reggie Miller, da, koji znaš, Indijane, koji je bio vrhunski šuter i svi hvale Stefa Karija da je danas najbolji šuter. Reggie je rekao, ne, Dražen je najbolji šuter na svijetu za mene i nevjerojatno ga je bilo teško čuvati i ta nadmetanja s njim su mi bila nevjerojatno, ostalo mu nevjerojatno u sjećanju. Da, znao sam da imamo jako puno tema, odnosno pitanja o Draženu i to će vjerojatno biti jedna od sljedećih nekih emisija svakako, Vlado, mu obećavaš doći, ali što ostavljamo ovim nasljednicima? Što, jesmo li u stvari, možda bolje pitanje, jesmo li se u toj mjeri toliko raspali nakon svega toga da baš niko nije nešto pokupio od njega, od njegovih recimo uzusa koje je on dao za vrijeme svoga bivstvovanja na ovoj zemlji? Zar je moguće da mi dan danas toliko glavinjamo i da je on bio toliko jak, jer očigledno to su isti ljudi koji danas vode Hrvatsku i rade u Hrvatskoj košarci, koji su u ono vrijeme bili uz njega. Njegovi bivši suigrači, Dino Rađa i Stojko Vranković, koji vode Hrvatski košarkaški savez, pokušavaju na sve načine, nije im lako, jer tad se nije igralo za novac kao danas. Danas klinac od 16 godina već razmišlja koji će auto kupiti sa 18, sa 20 je već stekao financijsku sigurnost, ako je to išao u NBA ligu kao naši mladi igrači Dragan Bender, Mario Hezonja, koji nisu gotovo ništa ovdje odigrali, Ivica Zubac, i oni su već financijski osigurani. Evo jedan primjer, Duško Ivanović, legendarni šuter budućnosti koji igrao u Jugoplastici. Radim ja s njim intervju i pitam ga koliko ste imali plaću. Kaže, nisam imao plaću. Ja sam 11 godina igrao u budućnosti i radio ujutro kao pravnik na sudu, on je diplomirao pravo i dobio je za 11 godina u budućnosti stan od 60 kvadrata. Imao je tenisice, imao je hranarinu i tek kasnije zaradio neki novac u Španjolskoj i Švicarskoj i nije on takav jedini primjer. Dakle, on imao uredno posao ujutro. Danas je to nepojmljivo i prevelik novac se vrti. Ali pokušali su. Roko Leni Jukić je radio naporno po uzoru na Dražena. Bilo je još tih playmakera, ako ciljaš na playmakere ili te igrače koji imaju karizmu kod nas. Ali nije bilo ni sreće. Negdje su nas spriječile ozljede. Ali stvarno je tragedija da čekamo medalju od 95. godine. Da, i vjerojatno ćemo još jedan izvjesni period čekati. Sigurno, da. Golden State ili Toronto? Ha, Toronto 3-1 vodi i bit će zanimljivo. Danas je objavljena vijest kako se vjerojatno Kevin Durant ipak ne vraća, tako da je Toronto tu ogromne prednosti i što bi rekli teniskim rječnikom, 3 meč lopte imaju. Mislim da će jednu od te tri iskoristiti. Iako nikad ne otpisuj šampione, aha, kao što je rekao Rudi Tomjanović, nikad ne otpisuje srce šampiona. Hvala lijepa Vladi Radičeviću, našem kolegi. Vlado, hvala ti zaista na ovakvom malom jednome dodatku ovom našem uvodnom prilogu povodom 26 godina od smrti legendarnog kapetana Dražena Petrovića. Gledajte Sport klub, jesam dobro rekao, i Vladu Radičevića kad su NBA utakmice u pitanju, jer ćete puno toga naučiti. Može jedan veliki pljesak za našeg kolegu Vladu Radičevića. A mi ćemo sad čuti malo još o košarci, a nakon toga noć borilačkih vještina u Velikoj Gorici.
Vlado Radičević, govoreći o Draženu Petroviću, rekao je kako su informacije tada putovale puno sporije. Istina je. Bio je utorak kada je ta informacija stigla, Radio Velika Gorica bila je najslušanije radio postaja, ali nije bilo breaking newsa. U 15 sati imao sam svoju automobilističku emisiju i započeo sam je vješću o smrti Dražena Petrovića. Uživo, u eteru, plakao i govorio Neven Bertičević punih 5 minuta. Meni je to bio nezamisliv prilog, vizualizirao sam se stvar da Neven Bertičević u naponu snaga, tako velik čovjek, jednostavno jeca, nisu se razumjele njegove riječi. U eteru Radio Velike Gorice, u podlozi je svirao Amadeus i pjesma Mozart. Dražen Petrović bio je veliki igrač, to smo čuli, a kolika je njegova specifična težina, najbolje govori podatak koji mi je jučer otkrio Božo Skoko. Kada su povodom studentskih igara u Zagrebu 2017. radili ispitivanje koji je pojedinac najveći hrvatski sportski brend od njene samostalnosti, uvjerljivo je, iako je od trenutka pogibije prošlo 24 godine, pobjedio Dražen Petrović. 14 minuta trajao je pljesak i niko se nije pomaknuo u Ciboninoj dvorani na komemoraciji Draženu Petroviću. Bio sam tamo sa Draženom Bračićem, danas jednim od najvećih marketinških stručnjaka u ovom dijelu Europe. Već spomenuti Vlado Radičević upozorio je da je samo jednom pljesak trajao dulje, kada su Dražena najavljivali kao peticu Reala na gostovanju Reala kod Cibone. Dražen Petrović nosio je broj 5, do broja 13 u predstavljanju Reala nije prestao pljesak. Postoji informacija, neki će nazvati anegdota, ali to je istina i to je paradigma o Draženu Petroviću. U neizvjesnoj završnici Dražen puca 2 bacanja. Prilaze mu brat Aleksandar i kaže: pa fulaj barem jedno za produžetak. Treba li nam reći što je bilo? Dražen Petrović je mrtav hladan pogodio 2 suze. Već tradicionalno Veliku Goricu u ovom periodu u parku doktora Franje Tuđmana dočekao je pravi spektakl. U prekrasnom prostoru iza pučkog otvorenog učilišta brojni posjetitelji su bili dionici još jednog vrlo uspješnog sportskog događaja. Rekli bi prezentacije sportova na tatamiju pod radnim naslovom Noć borilačkih vještina. Sjajan višesatni program namijenjen je predstavljanju svega onoga dobroga što već godinama rade borilački klubovi grada Velike Gorice. Karate, tekvando, hrvanje, judo. Vrijeme je poslužilo, a i gradonačelnik Dražen Barišić, osvjedočeni prijatelj sporta, nije krio zadovoljstvo i još jednom sjajnom manifestacijom u njegovom gradu. Pa evo, ja mislim da je to najbolji recept, tako je, najbolji recept za sport. Dakle, sport ne može opstati ako nema regeneraciju. Dakle, on se mora regenerirati kroz mlade ljude. On, osim onog rezultatskog koji je u principu možda i u spoznanom smislu i u onom pojavnom smislu najviše u medijima, on mora imati tu regeneraciju kroz mlade i to je ono što mi radimo. Dakle, to je društvo mladih ljudi, obitelji i ljudi koji se bave sportom ili ne bave sportom, ali ovi koji se bave, dakle, bave se na kvalitetan način da oni jednoga dana ili pokažu vrhunske rezultate ili možda što je ponekad i puno važnije da se bave rekreativnim sportom i onda u zdravom tijelu zdrav duh. To je naš cilj, ali to je i naša formula. Veliki broj djece, mladih, roditelja, ma cijelih obitelji, to je ono čime se ponosi grad Velika Gorica, a sigurni smo i predsjednik organizacijskog odbora Noći borilačkih vještina, Erwin Kolarec. Pa kao predsjednik organizacijskog odbora i kao bivši sportaš, danas sam zaista ponosan kada vidim da je gledalište ispunjeno do posljednjeg mjesta, kada su moje velikogoričanke i velikogoričani došli u velikom broju. To ovi sportski klubovi, to ovi borilački klubovi apsolutno zaslužuju, jer sjajno rade, sjajno prezentiraju naš grad, našu županiju i našu Hrvatsku. Postižu odlične rezultate kako na domaćem, tako i na međunarodnom planu. I evo, svaka kuna koja je u njih uložena, oni to 10-orostruko vraćaju. Ono što također želim
želim napomenuti, u ovim klubovima koji će se danas prezentirati, a njih je 9 u gradu Velikoj Gorici, oni imaju preko 700 mladih sportašica i sportaša koji kod njih treniraju i rade. I ja mislim da grad Velika Gorica, zahvaljujući i borilačkim klubovima, ali i svim ostalim klubovima i svih grana sporta, zaslužuje da ima ovako visoko mjesto na sportskoj karti Hrvatske. I već smo vas jednom pitali, ali za one medije koji naravno možda su to preskočili, jedna krasna sezona cjelokupnog hrvatskog sporta grada Velike Gorice iza vas. Pa je, da, definitivno je. Ovo je bila povijesna godina, povijesna sezona, dakle u nekoliko sportova. Prepoznali smo se ne samo na hrvatskoj, nego na europskoj karti kao jedan od sportskih radova koji je sa jednom vrlo, vrlo kvalitetom, ali moram priznati dugogodišnjom suradnjom i partnerstvom sa svojim udrugama pokazao zavidne rezultate jednog mladoga grada, mladih udruga na jedan vrlo, vrlo kvalitetan način u ovom smislu, dakle pojavno što sam rekao, prepoznatljivom smislu, ali vrlo perspektivno. Vidjet ćete, pred nama je još puno, puno ciljeva koje ćemo mi ostvariti. Pratit ćemo vas. Hvala vam lijepa. Hvala. U svakom slučaju, nakon istinskog sportskog buma Gorice, vidjevši plejadu mladih potencijalnih sportaša, budućih šampiona na jednom mjestu u tako velikom broju, sport Velike Gorice ima zaista sjajnu budućnost. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu, stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na 2 etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Krapinske toplice. Ostaćemo još malo kod borilačkih sportova. U studiju su nam se pridružili Hrvati, nama uvijek rado pozvani gosti u studiju. Dobro nam došli. Redom Pavel Puhlavec, Karlo Kordić i trener reprezentacije Anton Đok. Brončane medalje su ovdje. Dečki, kako je bilo u Španjolskoj? Evo, Pavel, možeš ti prvo. Bilo je dosta naporno. Znači, došli smo tamo. Klopali naravno sve i onda je slijedio raspored treninga, skiranja kila, odmaranja, vaganje, žreb nismo gledali. Znači nismo ni bili u kontaktu, nismo mobitele imali ništa, sve sam izgasio, znači da bude glava čista. Strogi red radi, disciplina. Glava čista i krenulo je hrvanje. Ti si u repasažu bio protiv Izraelca i broncu si osvojio protiv Ukrajinca. Da. Kako je bila konkurencija? Je li bilo teško? Pa konkurencija je bila naravno uvijek. Europsko prvenstvo, to je jako. Uh-huh. Sa Izraelcem je bilo malo lakša borba. I onda borba za medalju sa Ukrajincem, znači na nožu. Karlo, 5 borbi, 4 pobjede. Pobjedio si Španjolca, Nizozemca, Armenca, Njemca. Tebi najveća konkurencija ti je bio da, tko? Nagomilalo se. Najteža borba je bila ova koju sam izgubio protiv Mađara, ali sutradan u repasažu kad sam znao da idem protiv Armenca, svi smo znali nekako da je to borba, ako se pobjedi, da sam veliki favorit za broncu. I eto, pobjedio sam uz dobru taktiku, treneri smo je pripremili. Njemac je došao, odradili smo i to
taktički savršeno i eto, slavimo, medalja je tu. Antone, evo, prva povijesna je uspjeh za juniorsku medalju za Hrvanje, za Hrvatsku. Da, nije to prva juniorska medalja, nego je prvi put u povijesti da se desila i dvije medalje s jednog natjecanja i prve povijesne medalje za Hrvatski klub za Sisak. Za njihov klub, tako je. Tako, inače su dečki članovi Hrvatskog kluba Sisak i ovo su njihove prve medalje. Prve medalje su uvijek one koje se najviše pamte i najduže pamte. Dečki su odradili stvarno odličan posao. Kažem, mi kao treneri smo jako zadovoljni, taj kontakt između trenera i sportaša je stvarno jako dobar, imamo trenersko pojačanje. Novi trener, da? Kakav je? Kako se snašao? Koje nove promjene je uveo? Pa, to je SSR-ova škola, to je najbolja škola na svijetu u Hrvanju. Oni imaju malo drugačiji pogled na Hrvanje i sa ovim našom školom Hrvanja koja je ostala još iz bivše Jugoslavije, to je savršen spoj u biti. Jako smo profitirali. Zadnja tri velika natjecanja donesli smo medalje. Prvenstvo Europe, Dominik Ettlinger je, kao što znate, bio i kod vas seniorsku medalju. Uvijek dolaze dečki Hrvati samo kada osvoje medalje kod nas. Ivan Huklek je u 23 uzrastu isto osvojio medalju. Evo sad njih dvojica, znači ušli smo stvarno jako u ovu sezonu. Četiri velike medalje, a sezona je tek na pola. Moramo spomenuti da je na natjecanju bio i Filip Smetko. Malo je falilo da i on osvoji medalju do 87 kila, izgubio od Gruzijca. Nekako se uvijek spominju te zemlje, Armenija, Gruzija, oni prednjače u Hrvanju. Pa zato što je Hrvanje sport broj 1 bio u bivšem SSSR-u, raspadom SSSR-a desilo se tako da su svim tim sovjetskim zemljama Hrvanje ostao sport broj 1, sport broj 2, znači jako puno uložu u te sportove. To je recimo kao u nogometu da vam se Brazil raspadne u 15 nekih manjih Brazila i sad imate na prvenstvu svijeta Brazil 1, 2, 3, tako je sada i u Hrvanju. Dečki, kako se radi u Hrvatskom klubu Sisak? Pa, znači treniramo stalno. Evo, kao i što smo pokazali, naša cijela generacija je tu u samom vrhu, znači od kadeta, od dječaka, mlađih dječaka, starih dječaka, kadeta, juniora, naša generacija je sve posvajala i evo mi smo odskočili, nas dvojica, ima još tu par dečki prvaka Hrvatske, Luka Malović, Martin Puklavec, moj brat. Mm-hmm. Karlo, koji je plan sad za dalje? Nakon ove medalje slijede šta? Da, Srebrna, zlatna? Pa naravno, da, pucamo sad samo prema gore. Nema puno odmora, već krećemo od idućeg tjedna, idemo u Mađarsku na pripreme 10.7. Već putujemo na bazične pripreme u Litvu, tako da prvenstvo svijeta je već blizu, sredinom 8. mjeseca. Nadamo se i tu medalji da ponovo dođemo ovdje, možda i sa većim sjajem, zlato, bilo bi dobro. Nadamo se mi. Pavel, za tebe sam čula da si ti neka Instagram zvijezda, je li to istina? Ma, nije. Samo moramo trener, kasnije onda napraviti jednu fotku za pamćenje. Trener je samo ljubav što ima više lajkova od njega. Dobro, dečki, hvala vam puno. Želimo vam još puno uspjeha i tebi u vođenju reprezentacije i vam u osvajanju medalja. Slijedi Hrvatski paraolimpijski odbor i odjeva emisije. Sportaši sa invaliditetom su nas još jednom iznenadili sjajnim nastupima. Ovoga puta riječ je o slijepim i slabovidnim kuglašima. 19. IPSA Evropsko prvenstvo u kuglanju za slijepe i slabovidne koje se održalo u Zagrebu. Na njemu ženska reprezentacija Hrvatske osvojila je zlato sa srušenih 2033 čunja, a hrvatska muška reprezentacija sa srušenih 3773 čunja osvojila je srebro. U mješovitim parovima do zlata su došli u kategoriji B1 Petra Deša i Stjepan Đunđek, te u kategoriji B2 Dragana Kovačević i Darko Sarapa, dok su broncu osvojili Ruža Markešić i Vedan Dumenčić. U singlu i individualu dva zlata osvojili su Petra Deša i Ruža Markešić, srebro Željka Peška i Nermina Mehulić. U individualu su zlato osvojile Petra Deša i Ruža Markešić, te srebro Vedan Dumenčić. Hrvatska reprezentacija u kuglanju za slijepe i slabovidne postiže svake godine sve bolje rezultate. Idemo stalno prema gore i to je naš cilj. Ja sam stvarno ponosan na svoju ekipu, žensku i na mušku, i nemam puno riječi o tome. Samo mogu reći da moramo nastaviti ovako dalje, da planiramo ove treninge u 6. mjesecu do kraja odraditi, onda se lijepo odmoriti i spremiti se za novu sezonu. Bila je uspješnije nego prošle godine u Rumunjskoj. Imamo jednu medalju više, ja mislim. Čak i dvije više. Ženska reprezentacija ekipno je bila vrlo uspješna, osvojili smo ekipno
ekipno zlato. U pojedinačnim disciplinama smo također bili više nego uspješni. Moja kolegica Petra je najuspješnija sportašica sa 4 zlatne medalje. Pa medalje smo ishodovali tako što smo protekla 3 mjeseca više vremena provodili na Kuglani Grmošnici nego kod kuće, tako da nam je već to nekako išlo malo na uši, što se kaže. Jedva smo čekali početak natjecanja, a evo, ja sam jako sretna zapravo što je natjecanje i završilo. Mogu reći da sam se čupala cijelo vrijeme, ali na zadnjoj stazi kada je trebalo odraditi posao do kraja, sam se smirila, probudila sam se i zahvaljujući publici koja je stvarno bila izvrsna, svim našim članovima naše delegacije, uspjela sam se podići i napraviti rezultat. Hrvatska nogometna reprezentacija uspješno odradila kvalifikacijsku utakmicu sa Velsom i pobjedila 2-1. Nakon 3 odigrana kola zauzimamo drugu poziciju sa 6 bodova, isto kao i prvoplasirana Mađarska. Košarkaška reprezentacija na čelu sa Veljkom Mršićem zacrtala je plan ljetnih priprema, te će početkom srpnja put Las Vegasa na ljetnu ligu, te još 3 jaka turnira u Kini. Rukometna reprezentacija također se okuplja za 2 preostala susreta kvalifikacija za Euro 2020. godine. Protiv Švicarske igramo u srijedu u Zugu, a posljednji susret kvalifikacija reprezentacija igra u Poriću iduće nedjelje s Belgijom. Naše rukometašice pak nisu se uspjele plasirati na svjetsko prvenstvo nakon što su izgubile od favorizirane Njemačke 25-21. Nakon izjednačene i napete utakmice, hrvatski odbojkaši izgubili su od Estonije u susretu Europske zlatne lige. Domaćini su nakon skoro 2 sata slavili rezultatom 3-2, a ženska reprezentacija po drugi puta svladala Mađarsku 3-2 i trenutno drže vodeću poziciju skupine B. Vaterpolisti Juga prebrzo su okončali nastup na završnom turniru Lige prvaka. Na Final 8-u ispali su od Ferencvaroša rezultatom 10-9, te su osvojili 5. mjesto pobjedom nad Brešom. Hrvatska ponovno ima pobjedu, a Ivan Kvesić izborio je finale na turniru Svjetske lige u Šangaju. Aktualni svjetski prvak tako se još više približio nastupu na Olimpijskim igrama u Tokiju. Kraj je emisije, što znači da ćemo minute sada posvetiti našoj publici, odnosno dječacima iz NK Sutle. Sa mnom je Marko Marić. Marko, ja možeš predstaviti svoju ekipu. Evo, mi smo nogometni klub Sutla, Šenkovec, blizu Zaprešića. Znači, ovo je tu generacija, najmlađi je tu 2013. godište, najstariji 2008. To je generacija Limača, Prstića i Minića. Došli smo svi skupa. Znači, ima ih miks. Da, miks svega. Tako da, od najmanjeg do najstarijeg. Kako se radi u NK Sutli? Pa sve bolje, ima na sve više. Dosta smo se posvetili omladinskom pogonu, skupljanju djece po ovim okolnim mjestima. Čak ima nešto iz Zaprešića, što je dosta velika stvar, s obzirom da je Inter veliki klub tamo. Je li fali djece? Ako fali, slobodno možeš pozvati da, negdje uvijek, putem društvenih mreža ili gdje god se mogu javiti. Uvijek mogu doći kogod je zainteresiran od roditelja da upiše dijete na nogomet. Tak da, ali ima na sve više, tako da smo zadovoljni u tom. Stručnih kadrova isto ne fali? Ili? Toga malo fali, treba nas malo, ima dosta klinaca, sve više, a nas trenera je malo sve manja brojka. Manje, da. Imaju li dečki kakve turnire sada ili su odradili možda neke? Da, imaju turnir u Jakovlju, u Stupniku, tako da prošle godine smo bili čak i na moru, par dana kamp je bio, sljedeće ljeto bi mogli opet ići. Tako da, sve više akcije. Dečki, nadam se da ste pozorno slušali cijelu emisiju, pogotovo onaj dio o Draženu Petroviću i da znate tko vam je uzor u sportu. Ja imam jedan poklon od našeg partnera CDVite za Marka. Marko, izvoli, to ću kasnije podijeliti dečkima. Hvala vam što ste nam došli. To je bilo, poštovani gledatelji, i to. Vidimo se sljedeći tjedan u isto vrijeme na istom mjestu.